Počeci planiranja izgradnje transformatorske stanice Osijek 4 sežu u kraj 80. godina prošloga stoljeća, kada se lokacija transformatorske stanice prvi puta razmatra u dokumentima prostornog uređenja grada Osijeka. Konačna mikrolokacija u gradskoj četvrti Retfala usuglašena je 1997. godine. Nakon razaranja i okupacije transformatorske stanice Ernestinovo, jedne od najvećih u Hrvatskoj i glavne poveznice elektrosustava ovog područja s europskom elektromrežom, u Retfali je instalirana improvizirana transformatorska stanica pod nazivom 505 za potrebe grada Osijeka. Transformatorska stanica Osijek 4 Greenfield je investicija Hrvatske elektroprivrede. Radovi na izgradnji tog za Osijek kapitalnog elektroenergetskog objekta povjereni su Zagrebačkom dalekovodu, i to od izrade izvedbenog projekta pa sve do konačnog uključivanja stanice u punu funkciju. Transformatorska stanica Osijek 4 je suvremena, daljinski vođena i nadzirana. Sastoji se od vanjskog postrojenja 110 kV i pogonske zgrade. Vanjsko postrojenje čine energetski transformatori 110x10, odnosno 20 kV. U pogonskoj zgradi smještena je sekundarna oprema za nadzor, mjerenje i zaštitu rasklopnog postrojenja 110 kV s pripadajućim pomoćnim postrojenjima za napajanje vlastite potrošnje, pomoćnim naponima te oprema za telekomunikacije. U pogonskoj zgradi smješteno je i rasklopno postrojenje s pripadajućim kabelskim prostorom, a sastoji se od 24 sklopna bloka. Glavno postrojenje koje se sastoji od 24 sklopna bloka isporučilo je dioničko društvo Končar sklopna postrojenja. Energetski transformatori su prijenosnog omjera 110x10, odnosno 20 kV, nazivne snage 20 MW. Izgradnjom transformatorske stanice Osijek 4 s priključnim dalekovodima te gotovo 6 km podzemnim kabelskim sustavom, kao i ugradnjom najsuvremenije opreme, tvrtka Dalekovod sublimira na jednom mjestu cjelokupan program svojih poslovnih aktivnosti po sustavu ključ u ruke. Novom transformatorskom stanicom središte Slavonije dobiva sigurnu opskrbu strujom idućih 15 godina, a iz nje se napajaju i svi objekti na transeuropskoj autocesti u koridoru 5C kroz Slavoniju.